Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Ljudskim bićima se čini da žive u fizičkom okruženju. To nije tako, jer fizička stvarnost je vrlo lukava iluzija. Mi ne živimo u fizičkom univerzumu. Mi živimo u beskonačnom okeanu apsolutne energije, unutar koje smo potopljeni i plutamo. Svi mi plutamo ili postojimo na svojim specifičnim energijskim nivoima koji su razmjerni nivou naše svijesti. Sve stvari su duša i svijest u obliku kvantnog uma ili elektromagnetskih polja. Te snage su polja poput oblaka koji plutaju u beskonačnom nebu. Mi smo u mogućnosti to premjestiti bilo gdje, instantno. Mi smo misli, života i krećemo se unutar svijesti. Svaki od nas je svijest. Ljudska bića su misli i sve misli su u oblacima kozmičke energijske vibracije, a sastoje se od mješavine svjetala, imaginacija, želja, osjećaja, emocija i urođenog kvaliteta. Život je beskrajno pitanje šta želite učiniti sa njim. Većina duša nisu još na tom tragu. Traganje stvara promjene, a promjene povećavaju svjesnost iz koje se stvara zdravo društvo. To će se dogoditi u budućnosti, putem podizanja nivoa svijesti o ljudskom postojanju. Trenutno većina ljudskih bića čine ono što su im drugi rekli ili ih slijede. Svi su obmanuti i kontroliraju strah kao svoju obavezu. Svi oni su u dubokom snu. Mi smo odlučili da slijedimo svoje religije, od kojih su neke još nezrelije od drugih. Religije, bankari i političari, svi igraju istu igru. Bog će blagosloviti svijet, kažu. To ne znači apsolutno ništa. Naš kreator nas je stvorio i naše održanje je riješeno sa zakonima prirode, fizike kao i karmičkim zakonima. I to je već naš blagoslov. Ljudska bića moraju znati da su oni magisteri stvaralaca. Ono što treba je kozmičko obrazovanje, a ne religija ili sustavno vjerovanje. Kada ljudska bića ili svjesnost nešto promatraju, oni su u kolapsu aspekata elektromagnetnog kvantnog uma i oni će doživjeti ono što misle da vide. Mi postojimo u svemiru koji se sastoji od beskonačne količine kvantnih valova s određenim pojedinačnim vibracijama. Mi smo jedni od tih polja. Naravno, postoji njihov beskonačan iznos. Ti kvantni valovi, kolapsi, uređeni su atomskim česticama ili formularima kada su promatrana mislima ili svjesnošću. Svijest sama po sebi je u polustanju. Razdijeljena je i naizgled je sama od pojedinačnih aspekata. Ova podjela je poluiluzija, stvorena od pojedinačno ograničenih dijelova sebe. U stvarnosti nema podjele ili odvajanja. Svi smo jedno jedinstvo, to jest apsolutna energija. Objekti u našoj okolici su sitni dijelovi atomskih čestica, a mi se obično odnosimo prema njima kao oblicima materije. Kada pogledamo ove naše objekte, naša percepcija stvara sastav tih objekata kroz trodimenzionalnu sliku na ekranu naše svijesti.
Ovi objekti nam se čine postojeći i da se nalaze na mjestu gdje ih tražimo. Međutim, oni zapravo ne postoje, oni se samo tamo pojavljuju, oni nisu objektivna stvarnost. To je čista iluzija. Naš mozak s određenim energijama višega reda u valnim ciklusima propada u područje elektromagnetnog kvantnog uma ili u područje apsolutne energije, jer mi to tražimo. Obično se to odnosi na snažna područja matriksa. Ovaj kolapsing, da se tako izrazim, je kvantni stvarni proces, a mi kao svijest činimo da se ovo dogodi. Što više ljudske duše postanu svjesne, više će biti povećani energijski nivoj. Što je veće buđenje, veća je njihova svjetlost i užitak zračenja. Svi su kao svjetlosna bića u različitim fazama vlastitog dostignuća i svi su na putu da postanu anđeoska bića. To je ono što smo svi bili prije nego što smo započeli naš silazak u donje realitete, silazak u naš kolektivni san u kojem je većina izgubljena dok se ponovo ne uzdigne. Svi će se vratiti iz donjeg realiteta, manifestirajući se kroz svoja iskustva kao beskrajno svjetlo ljubavi. Vrijeme je za povratak u svjetlo ljubavi, upravo sada. Ako se niste svi pretplatili na ovaj kanal, zamolio bih vas to odmah da uradite ako želite, a ako ne želite, onda ništa. Hvala vam u svakom slučaju na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!